se izvlači tamo na tu desnu stranu. Tu je i Caktaš u blizini, može i on naravno potegnuti iz ove situacije. Ali čini mi se da ipak ovlasti za ovakvo nešto ima više Vuković. Vuković i pecku, lopta bježi kroz ruke. 1-1, 45. minuta nakon dvije sjajne intervencije. Treća nije bila sreća za Lokomotivu, već za Ivana Vukovića koji zabija za 1-1 na kraju prvoga dijela. Eto, prekinuo je post Giga Vuković, kako ga vole zvati njegovi prijatelji u slačionici. 7 utakmica bez pogotka i evo 10. jubilarnog ovdje u Maksimiru, izuzetno bitnog i vrijednog za Hajduk. 1 minuta sudačke nadoknade će još biti. Otišli su igrači Hajduka tamo slaviti uz Torcidu. Sada će Vuković naravno vjerojatno dobiti žuti karton jer je on skinuo majicu, potrčao prema Torcidi. A pogledajmo sada još jedanput tu nespretnost, nesigurnost Dominika Picka i kako mu je lopta pobjegla. Prošla je kao metak kroz obranu i nije mogao tu od te siline jednostavno iskontrolirati je do kraja. Picak i kroz njegove ruke ulazi u mrežu za 1-1 u Maksimiru. S ovim pogodkom možemo slobodno reći to je pravo, sjajno poluvrijeme, baš onako kako priliči finalu nogometnog kupa. Čeka naravno Vučemilović. Nudi mu se tu Mrzljak, ali je čvrst bio Kuasi. Izgubljena lopta i sada se otvara prostor Hajduku. Maglica, pobjegao je Malešu. Maglica ima Vukovića, dolazi tu iz pozadine Sušić u fantastičnoj prilici. Sušić, je li se spetlja? Nije. Hajduk vodi 2-1. Tino Sušić, ubacivanje iz drugoga plana i Hajduk je zabio na kraju prvoga i odmah na početku drugoga dijela i opet kao i u Splitu okrenuo utakmicu. Ma može se skoro reći kao i na Poljudu u 3 minute, možda je koja više prošla s obzirom na ovaj nastavak, ali u svakom slučaju Hajduk vodi 2-1. Tino Sven Sušić, treći njegov pogodak ove sezone u kupu i definitivna potvrda da je on Hajdukov čovjek. I je li mu pobjegla lopta iz kontrole, da uspio je tamo nekako za trenutak to Oremuš zadržati i sada se otvara prostor za Kramarića. Kramarić, krasan dribling i 2-2. Kramarić prekida svoj post, tamo trči sada Milović prema Vučemiloviću smatrajući da je negdje bilo prekršaja, a Lokosi kupe loptu i trče na centar. 2-2, Andrej Kramarić i on je dugo čekao svoj pogodak. Zadnji je zabio upravo Cibali u kupu ovdje u Maksimiru, tamo još 17. travnja i evo ga sada vraća se opet u tu svoju formu. Ovo je 19. pogodak ove sezone, 4. u kupu. Pogledajmo to još jedan put. Tamo je neko od Hajdukovaca ostao ležati. Izvanredno podvaljivanje za Kramarića koji šalje u prazno malo. Maglica, Sušić, lijepo je u prazno postavao Puljića i sada prostora za Stojanovića. Stojanović i 3-2. Golijada u Maksimiru. Stojanović. Maglica je ušao u onoj prvoj utakmici i zabio. Stojanoviću je trebalo malo više, ali tko će zamjeriti njemu? Hajduk ima novu prednost. Još jedno povećanje onog ukupnog rezultata i možda je ovo taj trenutak odluke ovoga finala. Samo 2 minute se otprilike negdje radovala Lokomotiva i nadala da možda može zabiti još 2 pogotka i sve preokrenuti na svoju stranu. Ali opet sjajna reakcija Splićana. Sušić je izvukao tu loptu zajedno s Maglicom, otvorio kroz sredinu, još uvijek je lopta u njegovim nogama. Šitum poslao je u prazno tu Stojanovića. Šitum, imali koga od suigrača na drugoj strani. Tu je Peko, nije dobra bila intervencija Kalinića. Kramarić, prazna su vrata i ipak je Kalinić to uspio blokirati u zadnji trenutak. Još jedan dodatni pečat ovom finalu. Musa je probao to ubaciti, još jedan pokušaj i evo još jednog pogotka. Bručić za 3-3 i za jednu kakvu takvu utjehu, recimo to Lokomotivi ovdje. Opet nešto prigovaraju tamo Hajdukovi igrači Vučemiloviću, međutim čini mi se da je tu bilo sve čisto. Bručić za 3-3 u 9. Musa je to ubacio, za trenutak očišćeno, pa sada Boras i odlazi to iznad same grede.
9 pogodaka u ovom finalu. Zadnje sekunde se igraju ovdje, bježi Vučemilović tamo na sredinu i čim se lopta vrati u igralište vjerojatno ćemo vidjeti kraj i posljednji njegov zvižduka. Splićani su već tamo u zagrljaju, čestitaju jedan drugome na klupi, samo čekaju da potrče prema terenu i proslave ovaj 6. trofej. To se događa ovoga trenutka. Hajduk je dakle ukupnim rezultatom 5-4 dobio Lokomotivu u svom 10. finalu Hrvatskog nogometnog kupa. Stigao je do 6. trofeja. Igor Tudor u vrlo kratkom razdoblju Hajduku donosi naslov i vraća jedan dio dobre atmosfere. Strašan temelj si postavlja za sljedeću sezonu jer ima povjerenje struke i uprave Hajduka i vodit će tu momčad sljedeće sezone. A evo, bijelih u zagrljaju, tu su već i majice kod ostatka momčadi da svi budu onako obučeni kako to priliči Hajduku i bit će to velika noć za Hajduk, veliko slavlje i na putu u autobusu, ali sasvim sigurno za njihove navijače, posebno vjerujem u ovom trenutku i na splitskim ulicama, a vrlo vjerojatno i kada se momčad vrati, a to će biti negdje u ranu zoru. Ivković ide ohrabriti svoje igrače, dali su zaista sve od sebe što je bilo moguće.